U biti džaba krečimo mi saborski zastupnici, ovdje se jedino tribalo raspravljati nakon ove pljačke neviđene i krađe neviđene o ostavci hrvatske vlade i samoraspuštanju ovoga sabora jer je narod izgubio nadu. Dobivate opomenu. Došao sam iz Sinja da ovo rečem. Dobivate opomenu, izvolite sjesti. To nije povreda Poslovnika. Zato što to nije povreda Poslovnika, držite politički govor, izvolite sjesti.